Nalazimo se u Lipiku, u samom centru, kod spomenika poginulim braniteljima u obrani Lipika. U tijeku je okupljanje nakon okupljenja krenut će mimohod. Odaše izaslanik predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović i ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda, general zbora Josip Lucić zajedno sa zajedničkom delegacijom Požeško-slavonske županije, gradova Lipika i Pakraca te koordinacije branitelja Domovinskog rata Pakrac-Lipik predvođeno gradonačelnikom Lipika Vinkom Kasanom. Počast će odati Udruga ratnih veterana 54. samostalne bojne Čakovec, predvođena Mladenom Magdalenićem. Pozivam pripadnike 104. brigade Hrvatske vojske da odaju počast poginulim braniteljima. Policije Zagreba, Rijeke i Krapine davali.
Vrbovska, Lipovljani, Jasenovac. Vas da i minutom šutnje odamo počast. Polaganju vijenaca našim braniteljima. Vijenac polažu izaslanik predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović i ujedno izaslanik ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda, general zbora Josip Lucić,
zajedno sa izaslanikom potpredsjednika Hrvatske vlade i ministrom obrane Damirom Krstičevićem, brigadir Niko Jurić. Ovo je činjeno.